stress. U banci. I banken. Želim otvoriti račun. Ja i vil gerne åpne en konto. Evo moje putovnice. Her er mit pas. A ovdje je moja adresa. Og her er min adresse. Želim uplatiti novac na svoj račun. Ja vil gerne inbetale penge po min konto. Želim podići novac sa svojeg računa. Ja vil gerne heve penge fra min konto. Želim uzeti izvadak sa računa. Ja vil gerne hente kontoudskrifterne. Želim unovčiti putnički ček. Ja in Kolike su pristojbe? Wo Gdje moram potpisati? Ja Očekujem doznaku iz Njemačke. Jeg forventer en overførsel fra Tyskland. Evo broja mog računa. Her er mit kontonummer. nummer. li novac stigao? Er pengene ankommet? Želim promijeniti ovaj novac. Jeg vil gerne veksle de her penge. Trebam američke dolare. Jeg har brug for US dollars. Molim vas, dajte mi novac u malim apoenima. Helst små sedler. Postoji li ovdje bankomat? Er der en hæveautomat? Gdje se novac može podići? Hvor mange penge kan man hæve? koje se kreditne kartice mogu koristiti. Vilke kreditkort kan man bruge?